Pozdrav iz Osijeka. Najsvježije informacije s terena, s područja Batine, reći će nam načelnik stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije, gospodin Mato Lukić, kojega pozdravljam. Evo, kakva je trenutačna situacija i koliko je trenutačni vodostaj kod Dunava? Situacija možemo reći da je dobra. Trenutna situacija je takva da je Dunav na 704 cm, što znači da stagnira ili evo tijekom noći je padalo po centimetar, dva, pa opet stagnira, dakle 704 i situacija je zadovoljavajuća. Kiša ide li u prilog ili ne? Pa naravno da ne ide, međutim nisu to velike količine, tako da mislim da ukoliko ovako nastavi, a prognoze su negdje do popodne, da ne bi trebalo biti većih problema. Koliko u cijeloj ovoj priči nam pomaže Park prirode Kopački rit kao prirodna retencija? Pa jako puno. Prirodna retencija, kako ste rekli sami, je nešto što je oslabilo, da tako kažem, Dunav u ovih dana. I evo, da nema Kopačkog rita, zaista bilo bi velikih problema. Jednostavno, prirodnim putem voda se razlije, na taj način Dunav oslabi. Isto tako pomaže naravno i Dravi, da ne bi Drava bila više, da Dunav može primati Dravu, tako da zaista velika pomoć od Kopačkog rita. Iako je dakle vodostaj niži nego nešto se očekivalo, sve su mjerodavne službe na oprezu i na terenu. Tu su i pripadnici civilne zaštite koji pomažu stanovnicima u područjima koja su odsječena. To su Zeleni otok i Aljmaško naselje Ušće. Danas očekujete i posjet ministra hrvatskih branitelja i potpredsjednika vlade gospodina Medveda. Tako je, danas nam dolazi potpredsjednik vlade, ministar Medved. Izvijestit ćemo ga o svemu što je učinjeno zadnjih 10-ak dana. Učinjeno je zaista jako puno i moram se zahvaliti zaista i ministarstvima i Vladi Republike Hrvatske. Evo, prije nekoliko dana i Ravnateljstvo civilne zaštite je konkretnu pomoć poslalo u vidu spasilačkih službi u slučaju poplava, isto tako tehničke opreme i dronova, pomoću kojih sada u realnom vremenu vidimo kakva je situacija upravo na ušću Drave u Dunav, odnosno Aljmašu, isto tako Zelenom otoku i gdje Dunav u stvari može u ovim trenucima zaprijetiti. Sve snage, kako ste rekli, su na terenu, 24 sata u pripravnosti. Moram tu posebno istaknuti Hrvatsku vojsku, 300 hrvatskih vojnika je 24 sata u pripravnosti i bit će tako do opoziva. Moram reći da je veliki posao napravljen i od strane Hrvatskih voda, ali i svih sastavnica civilne zaštite Osječko-baranjske županije. Prema vašoj procjeni, koliko će se zadržati vodeni val, odnosno kada ćemo moći odahnuti i do kada su izvanredne mjere obrane od poplava na snazi? Pa prema informacijama Hrvatskih voda nekoliko dana sigurno će se val zadržati, što znači da će izvanredne mjere biti na snazi. One su proglašene na 650 cm. Dok do te razine Dunav ne dođe, neće se ukidati izvanredne mjere. Međutim, bez obzira što Dunav stagnira ili blago pada, velika je opasnost, veliki je pritisak u stvari na bentove. Tako da, evo, nekoliko dana ćemo se morati strpiti, ali siguran sam, evo, poduzete sve, bit će sve u redu. Naravno, pritisak je i na rijeku Dravu, kao što ste i rekli. Evo, prelila se na lijevu obalu i na šetnicu. Preporuka građanima je da se ne šeću po tom području. Očekujete li možda tu neke probleme ili poteškoće? Pa da, evo, mi u šali kažemo prelila se prije 20 cm. 390 je jutros Drava, prelila se na lijevu obalu, što je bilo i očekivano. Kako su nas iz grada izvijestili, električna energija je tamo ugašena, sve je poduzeto kako na lijevoj obali ne bi bilo problema. Upozoreni su građani, ali evo, možda ova kiša ipak ide u prilog tome da građani ne idu na lijevu obalu gdje se Drava izlila. Očekujemo kako Dunav bude padao. Trenutno zbog Dunava je prisutna uspora Drave, je tako? Uspora se događa negdje do Belišća, ali ni tu ne bi trebalo biti većih problema. Kako Dunav bude padao, tako će primati Dravu i, kažem, opet bit će sve ok. Hvala vam lijepa na ovim informacijama i toliko iz Osijeka. Mi i dalje pratimo situaciju i krećemo prema Batini. Poručili su da je situacija pod kontrolom, ojačani su svi nasipi i kritične točke. Idemo do Batine gdje je Katarina Barać-Perošević. Katarina, kakva je situacija? Koliki je trenutačan vodostaj Dunava? Situacija je takva da ovdje na mjestu gdje se nalazimo uz nasip više ne možete razgraničiti gdje je šetnica, a gdje počinje lučko pristanište. U ovim trenucima čini se da vodostaj Dunava stagnira, što i pokazuje ova vodomjerna letva na kojoj stoji 700 cm. To je ipak niži vodostaj Dunava nego što se očekivalo i zasigurno Dunav neće premašiti razinu vodostaja iz rekordne 2013.
2014. Naravno, sve mjerodavne službe su na oprezu i na terenu. U pripravnosti je i 300-tinjak hrvatskih vojnika, a na terenu su i predstavnici Hrvatskih voda. S nama je gospodin Željko Kovačević. Evo, vrhunac vodenog vala stigao je noćas u 1 sat na područje Batine. Koliko će se zadržati na ovom području i kakva je situacija? Zadržat će se možda pola dana ili dan maksimalno. Val je vrlo strm i u dolasku i u odlasku. Ne očekujemo nikakve probleme, niti ih imamo. Maksimalnu pozornost u ovom trenutku posvećujemo glavnome nasipu kojeg stalno obilazimo. Nismo imali nikakve intervencije i za sada prolaze sve pod apsolutnom kontrolom. Upravo ste se vratili iz obilaska Zelenog otoka i Aljmaš ušće. To su vikend naselja gdje su i ostali pojedini stanovnici koji redovito obilaze pripadnici civilne zaštite. Kakva je situacija tamo? Naime, ta vikend naselja su odsječena. Oni su osjećeni, oni to znaju. Zapravo zajedno sa ravnateljstvom civilne zaštite osigurali smo module čamaca za spašavanje. Obilazimo teren ako nekome zatreba liječnička pomoć ili ako nekakva ugroza, ako netko ostao da priskočimo u pomoć, a to tome se brine civilna zaštita, ja im na tome zahvaljujem. Vodeni val kada se očekuje u Aljmašu, u Vukovaru i kada ćemo u konačnici moći svi odahnuti, prvenstveno uključujući mještane Batine i Aljmaša pa i Vukovara? Pa u Aljmašu je vodeni val za otprilike dan, dva, a potpunu relaksaciju i napuštanje za jedno 5 do 7 dana i moram naglasiti da očekujemo i danju relaksaciju vodostaja, odnosno ublažavanje prognoza obzirom na ovaj retencijski potencijal velikih Kopačkog rita, tako da je sve pod potpunom kontrolom. Hvala vam lijepa na razgovoru. Najavimo dakle obilazak i ministra hrvatskih branitelja i potpredsjednika vlade gospodina Tome Medveda, a naravno Dunav pritisak pravi i na Dravu koja se prelila na lijevu obalu i na Šetnicu, no i stožera ističu da ne očekuju kritični vodostaj i da bi sve trebalo proteći bez problema. U nastavku poslušajmo izjave mještana Batine koji su naviknuti na suživot s Dunavom. Nema straha za vodu, a jučer sam bio tamo na Zelenom otoku, tamo otok je sve već poplavljen, tako da žalosno, te vikend naselje, to žao mi je tih ljudi. Ovo je normalno, a koliko se ja tu, to je normalno. Ovo drugo je stvar prirode, ne možeš protiv prirode. Voda je dostigla svoj vrhunac, centimetar po centimetar opada, znači ne da stagnira, nego opada i više nema rasta. U sklopu radnog posjeta Sjedinjenim Američkim Državama predsjednik vlade Andrej Plenković boravi u Los Angelesu. Sve su mjerodavne službe na terenu, uključujući i pripadnike civilne zaštite. Mi smo u društvu sa timom za spašavanje od poplava. Pozdravljam voditelja ovoga tima, gospodina Tomislava Ivića. Svakodnevno na terenu obilazite i Aljmaško vikend naselje koji se nalazi na ušću Drave u Dunav, naziva se Ušće. Kakva je situacija? Pa evo, dobar dan svima. Prije 3 dana u jutarnjim satima stupili smo u kontakt sa načelnikom stožera civilne zaštite općine Erdut. Po njegovim informacijama dobili smo da se tu nalazi oko 50 osoba koje boravi na ovom ušću. Primarno smo stavljeni u pripravnost da ih ako potreba spašavamo i donosimo im namirnice. Međutim, u razgovoru sa mještanima saznali smo i da imamo 2 teško oboljele osobe, pa evo i njih obilazimo svakodnevno. Kako se ti stanovnici nose s ovakvom situacijom? Oni su ipak odsječeni, postali su otok. Tako je, postali su otok. Evo vidite i sami da se ovdje nalaze, da svaka kuća ima svoje čamce, odlaze do Aljmaša po namirnice. Trenutno sada je dobro stanje. Već su ljudi navikli na ovom području, no međutim ove osobe koje su teško oboljele dosta su i bile u strahu. Jučer smo putem ravnateljstva civilne zaštite mobilizirali Crveni križ koji je ponudio psihosocijalnu pomoć tim obiteljima. Malo smo popričali s njima, spustili smo ih onako malo, smireniji su i vrlo hvale tim jer kažu da dosta dugo nije bilo ovakav odaziv i ovakva pomoć ovom naselju. Dakle, stalno ste im na raspolaganju. Ovo je vikend naselje, vidimo vikendice. Ima li poplavljenih vikendica, dokle je stigla voda? Evo, na svu sreću nemamo poplavljenih vikendica. U razgovoru sa mještanima, ako je po praćenju vodostaja, navodno neće biti nijedna poplavljena. Tu smo u korelaciji sa našim centrom 112 i naravno HEP službom. Ako nestane struje, oni će normalno javiti. Ovdje nam vrlo kratko vrijeme pa možemo reagirati.
Hvala vam lijepa na razgovoru. Inače, ovo je samo jedan od 9 timova za spašavanje od poplava civilne zaštite. Trenutačno vrhunac vodenog vala je na području Batine, a sutra se očekuje na području Aljmaša. Toliko od nas. Nakon neprospavane noći Batina može odahnuti. Nasipi su izdržali, sve su kuće na suhom, čak i one na nižem terenu. Sva sreća da je vodostaj u Dunavu bio jako nizak i tako da smo mogli tu vodu primiti, tako da neće biti preko 700 vodostaj. Inače, da bi je došlo do preko 750, ko što je bilo 2013. onda smo imali u dvorištu 60 cm vode. Znači, ova kuća je bila ugrožena. Da je još veća voda, da je došla, onda bi samo pumpe nas spasili, da ne bi tu mogli onda autom ići i tako. Nebranjeno područje, vikend naselje, zeleni otok pod vodom. U njega se, kao i u ono u Aljmašu, može jedino čamcima. Evo, opet ste došli. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Poštovanje. Evo ga mi, odlično, vi. Okružio ove kuće Dunav, ali vlasnici se ne daju. Pomaže susjed susjedu. Pokušava se sve samo da voda ne uđe u vikendicu. Ova godina je takva da je ovo već 3. visoki vodostaj i potencijalno najveća poplava do sada. I mi se pripremamo. Čamac je tu, motor je tu, pobjeć uvijek mogu. Tako da nije problem nikakav. Za 50-ak ljudi koliko ih je ondje, straha nema. S njima su sve službe, jer najveći im vodostaj tek prijeti. Obilazimo ih svakodnevno, imamo 24-satno dežurstvo ovdje, primamo informacije preko centra 112, timovi su na terenu, sve je uigrano, ako treba spašavati, tu smo. Vodeni će val, prema svemu sudeći, kroz Hrvatsku proći bez ikakvih posljedica. Učinit će i Kopački rit još dodatno rasterećenje ovog vodnog vala, pa će i dosegnuti vodostaj na nizvodnom području Osijeka, Aljmaša, Vukovara, isto tako biti i nešto niži. U trenutku kad smo imali realni uvid i procjenu o visini ovog vodenog vala, donijeli smo pravovremene i odgovarajuće odluke u pogledu angažiranja snaga koje se stavljaju u određeni stupanj pripravnosti. U trenutku, odnosno u ovoj situaciji, Hrvatska vojska provodi jednu od svojih misija, a to je pomoć civilnom stanovništvu u kriznim situacijama. Na terenu su svi koji mogu pomoći, ponajprije ljudima i njihovoj imovini koji su na putu na bujalom Dunavu. Sinoć se prevrnuo čamac, spašena su 2 muškaraca. I ovom prilikom bi zaista upozorio svo stanovništvo koje se nalazi blizu rijeka, evo i ovdje Dunava, a isto tako i Drave koja je nabujala, da ne ulaze u vodu. Naročito noću, jer voda je mutna i svašta sa sobom nosi. Dunav stagnira. Od onih 708 izmjerenih sinoć pali smo na 702 cm, dakle i jedan blagi pad je zabilježen, što ohrabruje i raduje sve ovdje u Batini. Gospodine Đurekoviću, dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Rekli ste mi, najgore nije prošlo, najgore prolazi. Koliko možemo očekivati da ovdje u Batini traju izvanredne mjere obrane od poplava? A prije svega možem reći da je danas uistinu i službeno ušao vrh vodnog vala u Republiku Hrvatsku, što se vidi po dosegnutom maksimalnom vodostaju, a samo na području dunavskih nasipa, ovdje i Baranje, jedno 3 dana će biti iznimno visoki vodostaji i prijetnja nasipima, ali opet ću istaknuti, oni su dimenzionirani da izdrže takve vodostaje, a i stručne službe Hrvatskih voda odradit će svoj posao uz mogućnost da pozovu i ostale snage u pomoć bude li bilo potrebno. Spomenuli ste kritične točke, što se moralo posebno osigurati? Pa evo, prije svega 41 upusno-ispusna građevina postoji duž Dunava na ovim dionicama Svedo i Loka koje su zatvorene. Samo na jednom dijelu upuštamo dio svježih dunavskih voda zbog revitalizacije unutar Kopačkog rita. Ali isto tako, evo primjerice ove godine, baš prije mjesec dana, dovršili smo i nasip Gomboš, koji je prethodno bio jedno slabije mjesto u sustavu obrane od poplava ovdje na području Baranje i sredstava Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. On je dovršen, tako da evo to područje smo imali određena klizanja i odrena na nasipu, je stabilizirano, evo i on u punoj funkciji dočekuje ovaj vodni val.
Kada ga može dočekati Aljmaš, a što je dalje sa Vukovarom i Ilokom? Zasigurno sutra ćemo imati najviše vodostaje na području Aljmaša, isto tako i na području grada Osijeka. Petak je vodni val u Vukovaru, tamo očekujemo da će preći 600 cm, negdje oko 620 cm. Već smo prije rekli da se zapravo, vidimo da su vodostaje u odnosu na prognoze iz Mađarske, negdje 70 cm imamo niže vodostaje, a u Vukovaru će biti cijeli 1 metar niže, jer će biti efekt dodatnog sniženja razine vodostaja zbog uloge Kopačkog rita, gdje će dio vode razliti, na taj način razvući do Vukovara, tako da će nam i tamo prijetiti manji vodostaj. 300 hrvatskih vojnika je još uvijek na raspolaganju, niste ih morali zvati u pomoć? Oni su u stalnoj pričuvi, prethodno 300 radnika iz vodnog gospodarstva. Ocjenio bi da 100-200 sigurno ljudi iz civilne zaštite, vatrogasaca pomagalo ljudima u nebranjenim područjima da se sačuva njihova imovina, a naravno isto tih 300 vojnika putem ravnateljstva civilne zaštite, zahvaljujući Ministarstvu obrane Republike Hrvatske su na raspolaganju, kao i sve druge snage koje nam je omogućila Vlada Republike Hrvatske. Što smo naučili iz ovih poplava? Naučili smo da trebamo vjerovati u naš sustav, da tradicionalno dobro upravljamo sustavom obrane od poplava u Republici Hrvatskoj. Više nije slučajno da vidimo ove vodne valove koji haraju po Europi, gdje se iz godine u godinu događaju uistinu strašne poplave. Sjetimo se da smo imali prošle godine u kolovozu i rekordne vodostaje i Mure, Drave, Save, ove godine evo približno i Dunava, i naši sustavi su to izdržali. Znači treba imati povjerenje u tradiciju vodnog gospodarstva u Republiku Hrvatsku, ulaganja koje omogućuje Vlada Republike Hrvatske putem europskih fondova i konačno i sam sustav koji se nalazi u našem resoru Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije. Hvala puno na razgovoru. Molim. Dakle, čuli smo, batina još neko vrijeme, dakle do prekosutra ne može odahnuti, no dakle izvanredne mjere obrane od poplava ostaju na snazi.